хлеба не кроме Бога. Ovo je bilo doista strašno. Ne treba pomoć nekome. Doista se tresla ulica pod nogama. Rada. Nadamo se da nema žrtava. Gospođo, jeste dobro? Auto je potpuno slomljen. Ne znamo ima li unutra nekog. Isuse Bože. Alo, vatrogasce, čovječe! Izgleda da je netko ostao. In generacijami. Vani, gremo prekinitev. Gospođom Dijanom Majer. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ako mogu primijetiti... Upravo je novi potres. Upravo je... O! Dobro se zatreslo, dobro se zatreslo. Evo, osjetili smo snažan potres i dalje se ljulja cijeli studio. Baš jak, jak potres. Za sada nemamo nikakve informacije o kojoj snazi potresa je riječ, ali po onome kako se zatreslo, čini mi se... Boga mi ove do... A kaj si bi sad jeba znajela na samoš neke druge mele? Pa to je čupa, da kura ti odmah delak, hej. Pa nije krovište na jedan. Sve ono što smo radili u interesu. Dobro. Mir, cure. U interesu.
Jeste li vidjeli sliku, tu smo pokazivali cijelo vrijeme ovaj automobil kako vatrogasci pokušavaju spasiti čovjeka iz ovog zatrpanog automobila i na sreću gospodin je dobro, izvukli su ga, čak se sam mogao ustati, pri svijesti je, prašnjav, ali djelovao je zdravo i kao da nema ipak većih posljedica, nevjerojatno, jer evo možete vidjeti kako taj auto izgleda i koliko je tu zapravo građevinskog materijala od ovih drvenih greda do cigle palo na taj automobil i dalje ne znamo što je sa ljudima koji se navodno nalaze u ovoj kući. Čuli smo jednoga od građana koji nam je rekao da zna da se unutra nalazi gospodin koji je nakon jučerašnjeg potresa zapravo došao provjeriti kako je njegova nekretnina i navodno ga je potres upravo unutra zatekao. Nemamo informacija. Koji zapomaže to. Evo u ovom trenutku se još strese. Ok, sve u redu, dobro. Ostanite na liniji. Dobro. Mi smo na cesti. Ok. Znači. Dobro. Pokraj mene roditelji te curice razgovaraju, ne mogu uopće niti doći do ikakve informacije gdje je li dobro. Znači zatreslo se sada isto otprilike, ako mogu više procijeniti, negdje preko 3 stupnja magnitude sigurno. Kataklizma. Centar grada. Tu je, evo je iza.
Mario, možeš uzeti bar jedan da mi je lakše. Teško mi jebe. U 12 sati i 19 minuta središnja Hrvatska doživjela je jednu od najvećih katastrofa. Ovaj dio naše domovine pogodio je snažan potres jačine 6,2 stupnja prema Richteru. Najviše je stradala Petrinja, epicentar potresa bio je tek 3 km od tog grada. Većina kuća uništena je do neprepoznatljivosti. Broj ozlijeđenih još nije u potpunosti poznat. Nažalost, raste i broj smrtno stradalih, među kojima je i 13-godišnja djevojčica. Urušio se most. Most je pao. Ženicama, ja sam Lana Jurčević i pozivam vas da se uključite u hashtag Ja sam dijamant kampanju u kojoj se mi, žene, među sobom podržavamo. Da, ali kuda? Čaki? Evo. Te bence. Ja.
Evo naša kuća, dobro, iznutra je skroz sjeverno. Pa znam, kažem. Samo nikud ne ide. Samo ako isprave ruke, da bježim iz kuće. To gore malo bolje prošlo. I sad ću vam slikat vani šta je bilo. Potres se jako osjetio i u Petrinji, samo da vidite kakva je situacija. Posljedice se mogu vidjeti na svakom koraku. Ljudi su vani u strahu. Evo malo ćemo prošetati.